Želim vam sreću i uspjeh na izborima i fair utakmicu. Hvala i mi također vama želimo dobar rad izbornoj komisiji i što poštenije i bolje sagledavanje problema, ako ih bude. Uvijek je bilo pošteno, bio sam član komisije, znaš kako je. Bio sam član komisije u više navrata, ne sumnjam u vaš rad i vaše poštenje. Hvala.